Filtrirati podatke u Excelu znači prikazati samo redove koji zadovoljavaju određeni kriteriji koji mi odredimo i sakriti redove koji ne zadovoljavaju naš kriterij. Filtriranje podataka se može vršiti po jednoj ili više kolona. Da bi dodali opcije za filtriranje, u našoj tabeli potrebno je da uradimo sljedeće. Kliknemo u bilo koju ćeliju unutar naše tabele. Na kartici Home kliknemo na ikonu Sort and Filter. U padajućoj listi odaberemo Filter. U zaglavlju naše tabele ispod svakog naziva kolone su se pojavile male strelice koje služe za filtriranje podataka po kolonama. Ako sada želimo filtrirati podatke po jednom parametru, potrebno je da samo označimo taj parametar. Tako na primjer ako želimo filtrirati podatke samo za državu Bosna i Hercegovina, tada ćemo kliknuti na malu strelicu ispod država i u padajućoj listi ćemo isključiti polje Select All i označit ćemo samo polje Bosna i Hercegovina. Na kraju filter potvrdimo pritiskom na dugme OK. Filtrirali smo sve podatke u našoj tabeli za Bosnu i Hercegovinu. Važno je napomenuti da prilikom filtriranja podataka ne brišemo podatke koji ne zadovoljavaju naš kriterij, nego samo sakrivamo te redove što možemo primijetiti na osnovu brojeva redova sa lijeve strane. Vidimo da brojevi ne idu prirodnim redoslijedom, to jest brojevi koji nedostaju su skriveni. Nakon uspješnog filtriranja podataka u koloni država možemo primijetiti da se ikona strelice promijenila. Ova ikona koju upravo vidimo nam signalizira da je u ovoj koloni primijenjen neki filter. Ako želimo poništiti filter, kliknemo na tu ikonu i u padajućem meniju odaberemo clear filter from država. Ponovo je prikazana naša tabela sa svim svojim podacima. Pored općih mogućnosti filtriranja, Postoji i prilagođeni filteri, specifični za vrstu podataka koju filtriramo. Ako, na primjer, filtriramo brojeve, prikazat će nam se filteri za brojeve, to jest number filters. Za datume će se prikazati filteri datuma, to jest date filters. A za tekst vidjet ćemo filtere teksta, to jest text filters. Pogledajmo prvo filtere brojeva. Kliknimo prvo na filter kolone unutar koje se nalaze brojevi. U našem slučaju to je kolona broj godina staža. U padajućoj listi odaberimo Number Filters. Nakon toga će nam se izlistati nekoliko mogućnosti filtriranja brojeva. Prva opcija je Equals koja nam omogućava filtriranje podataka u koloni koji su jednaki broju koji mi izaberemo. Sljedeća opcija je does not equal koja filtira podatke koji nisu jednaki broju koji mi izaberemo. Greater than filtira brojeve koji su veći od unešenog broja. Greater than or equal to filtrira brojeve koji su veći ili jednaki od unešenog broja. Less than filtrira brojeve koji su manji od unešenog broja. Less than or equal to filtrira brojeve koji su manji ili jednaki od unešenog broja between filtrira brojeve koji su između dva broja. Filtrirajmo sada u koloni broj godina staža sve brojeve koji su veći od broja 20. U filteru za broj godina staža odaberimo Number Filters, gdje izaberemo opciju Greater Than. U prozoru Custom Auto Filter unesimo broj 20 i potvrdimo naš unos pritiskom na dugme OK. U našoj tabeli su filtrirane sve osobe koje imaju više od 20 godina radnog staža. Poništimo sada filter na koloni broj godina staža i pogledajmo filtere za datume. Kolona koja sadrži datume je kolona datum rođenja. Klikom na filter u padajućoj listi odaberimo Date Filters. Nakon toga će nam se izlistati nekoliko mogućnosti filtriranja datuma. Prva opcija je equals koja nam omogućava filtriranje podataka u koloni koji su jednaki datumu koji mi izaberemo. Sljedeća opcija je before koja filtrira datume koji su prije datuma koji mi izaberemo. After filtrira datume koji su poslije unešenog datuma. Between filtrira datume koji su između dva datuma. Tomorrow filtrira datume koji su jednaki sutrašnjem datumu Today filtira datume koji su jednaki današnjem datumu. Yesterday filtira datume koji su jednaki jučerašnjem datumu. Next week filtrira datume od sljedeće sedmice. This week filtrira datume od trenutne sedmice. Last week filtrira datume od prošle sedmice. I dalje istom logikom idu opcije za mjesece, četvrtine godine. I godine. Filtrirajmo sada u koloni datum rođenja sve datume koji su između 1.1.1990. do 1.1.2000. U filteru za datum rođenja odaberimo Date Filters, gdje izaberemo opciju Between. U prozoru Custom Auto Filter u prvo polje unesimo 1.1.1990 a u drugo polje, prvi prvi dvije Treba obratiti pažnju da prilikom unosa datuma ne unosimo tačku poslije godine. Potvrdimo sada naš unos pritiskom na dugme OK. U našoj tabeli su filtrirane sve osobe koje su rođene između 1.1.1990. do 1.1.2000. Poništimo sada filter na koloni datum rođenja i pogledajmo filtere za tekst. Kolona koja sadrži tekst je između ostalih kolona i kolona grad. Klikom na filter u padajućoj listi odaberimo Text Filters. Nakon toga će nam se izlistati nekoliko mogućnosti filtriranja teksta. Prva opcija je Equals koja nam omogućava filtriranje podataka u koloni koji su jednaki tekstu koji mi izaberemo. Sljedeća opcija je does not equal koja filtira podatke koji nisu jednaki tekstu koji mi izaberemo. Begins with filtrira tekst koji počinje sa unešenim tekstom. Ends with filtrira tekst koji završava sa unešenim tekstom. Contains filtrira tekst koji sadrži unešeni tekst. Does not contains filtira tekst koji ne sadrži uneseni tekst. Filtrirajmo sada u koloni Grad sve gradove koji počinju sa slovom A. U filteru za grad odaberimo Text filters gdje izaberemo opciju Begins with. U prozoru Custom Auto Filter u prvo polje unesimo slovo A i potvrdimo naš unos pritiskom na dugme OK. U našoj tabeli su filtrirane sve osobe koje dolaze iz grada koji počinje sa slovom A.